Branko Životin iz Novog Sada, 40. godina, radi izrade horoskopa gdje predviđa životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Također, Životin pruža vrlo specifična rješenja za mnoga pitanja vezana za ljubav, seks, novac, posao, crnu magiju, zdravlje i mnoga druga pitanja. Kontakt: e-mail životin@astrovojvodina.com. Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji, smiluj se meni grešniku. Amen. Biolog, virolog, Stefan Lanka otkriva prijevaru s virusima. Mediji su klevetali Stefana Lanku na nižim sudovima, no nedavno je 2017. njemački vrhovni sud presudio u njegovu korist. Glavni mediji odbijaju izvještavati o tome. Stefan Lanka je ponudio 100.000 eura svakome tko dokaže postojanje virusa ospica, odnosno velikih boginja, a ne priznaje publikacije studenta koji se prijavio za nagradu. Nema dokaza o virusu, nema izoliranog virusa niti karakterizacije stvarnih elemenata virusa, rekao je Stefan Lanka. Stefan Lanka obavijestio je cijeli svijet. Sve COVID mjere su protuznanstvene. Što to znači? To znači da testiranje, cjepiva, propusnice nemaju znanstvenu osnovu, već su protiv znanosti. Stefan Lanka tvrdi da će znanstveni dokazi biti objavljeni za 4 do 8 tjedana. Ti dokazi uključuju sljedeće. Virusolozi pogrešno interpretiraju rearanžirane ljudske dijelove kao virusne. Sada ću u par rečenica to objasniti. Virolozi koriste kratke ljudske sekvence. Zatim se ove ljudske sekvence izrežu na kraće dijelove. Ti se skraćeni dijelovi u računalu još više skraćuju. Konačno, virolozi montiraju i preuređuju ove sićušne sekvence u dugi lanac. Ovaj dugi lanac izveden iz ljudskih dijelova pogrešno se naziva virusnim genomom. To znači, ljudski dijelovi su greškom sastavljeni u nešto što nije realno. U znanstvenoj terminologiji taj se proces naziva fabriciranjem, to jest izmišljanjem. Izmišljanje je strogo zabranjeno, a znanstvenik može ostati bez diplome i posla. Stefan Lanka izvijestio je njemačkog ministra zdravstva kako slijedi. Sve COVID mjere su protuznanstvene, a prekršen je njemački zakon o infekcijama. Stefan Lanka će za nekoliko tjedana objaviti znanstvene dokaze o prijevari u znanosti koju su sproveli svi virolozi. Zbog svega navedenog Stefan Lanka je izričit. Kraj pandemije covida završava se u zimu u 2021. godine. Napišite u komentarima, želite li više informacija o znanstvenim dokazima, o kojima govori Stefan Lanka, a koji će biti objavljeni za 4 do 8 tjedana. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant, numerolog sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vršim. Izrada horoskopa sa prognozima, cijena je 200 eura.